Dobro, ovaj, vi možete opet sa svoje strane reći, manjine su u vašem fokusu, rekla bih tako, a općine i gradovi zapravo isto preko vas dolaze do nekih, ajmo tak reći, novac, uvjetno reći. Evo, ono što želim reći da prije svega je isto zahvala gospodinu županu za sazivanje kolege i na pozivu na sami kolegi. Ja sam i član odbora za regionalni razvoj i fondove Europske unije i drago mi je, evo, vlada je pripremila, znači kroz ovu godinu je donijela strategiju razvoja Republike Hrvatske do 2030. godine. Drago mi je što smo u tu strategiju ubacili sve ove mogućnosti ovih naših projekata iz naše županije, bez obzira da se radilo o turizmu, o gospodarstvu, o poljoprivredi. Naravno, na taj dio se naslanja i Nacionalni plan oporavka i otpornosti, koji je kratak projekt do 2026. godine i tu neće uspjeti, nažalost, svi aplicirati, no na njega se naslanja opet razvojni sporazum Sjever, koji je i za naše općine, gradove i županiju dobar u tom dijelu, što će se kroz njega dobiti određena sredstva za projektiranje koje su nama izuzetno bitni. A na nama i saborskim zastupnicima je tu da se pobrinemo, da osiguramo zajednički sa ministarstvom dodatna sredstva, znači sredstva za sufinanciranje u fondova, jer nemaju sve naše općine i gradovi kapacitet kako bi mogli projekte od 10, 20, 30 ili više miliona kuna sufinancirati vlastitim iznosima, pa s te strane da bude bolje i svim građanima u našoj županiji. Hvala. Hvala vam. Hvala.